Dobrodošli u društvenu mrežu. Danas govorimo o tetovažama. Za neke su one umjetnost i način izražavanja. Drugi u njima vide mladenački bunt koji će sigurno razbjesniti roditelje. Zato je teško vjerovati da su nekada baš na ovim prostorima baš roditelji vodili svoju djecu na tetoviranje, odnosno, kako se to tada nazivalo, bocanje i sicanje. Žene koje ćete vidjeti u našem dokumentarnom filmu imaju preko 80 godina i ponosne su na svoje tetovaže. Pogledajte zašto. Gost, magistar Anto Sluganović, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Vi ste imali osobne motive da se zainteresirate za ovo područje? Da, moja baka je nosila slične tetovaže, kao što smo vidjeli u filmu. Moja baka, moja strina i ostale žene iz moje bliže i daljnje obitelji. Samo žene? Vas su poštedile? Žene, ali i muškarci. Ali muškarci su imali tetovirane neke druge simbole. Običaj tetoviranja Hrvata u Bosni i Hercegovini je puno stariji od osmanske okupacije, odnosno pada Bosanskog kraljevstva 1463. godine. Mi imamo dosta izvora antičkih pisaca i antičkih autora koji govore o običaju tetoviranja kod nekih naroda koji su živjeli na području Hrvatske, Bosne i Hercegovine i u ovom dijelu Europe. Znači, grčki povjesničar Herodot, onda par stoljeća kasnije grčki geograf Strabon koji piše o tetoviranju kod Japoda koji su baš naseljavali područje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ako idemo nešto malo sjevernije, početkom 90. godina u Alpama je pronađena mumija takozvanog ledenog čovjeka. Koliko je ona bila stara? 5300 godina. Dakle, Ötzi na svom tijelu ima 10-ak različitih tetovaža. Mi imamo naravno onda nešto malo istočnije, tetoviranje kod Skijita. O tome isto pisao grčki povjesničar Herodot. Imamo prikaz na antičkim vazama tetoviranih tračanskih žena i naravno ono što je najbitnije, imamo arheološke dokaze. Ćiro Truhelka je krajem 19. stoljeća na lokalitetu Donjoj dolini kod Bosanske Gradiške u jednom ilirskom grobu pronašao igle za tetoviranje. To su dokazi koji svjedoče da je tetoviranje postojalo prije 2000 godina i imamo dosta indicija da vjerujemo da tetoviranje znači postoji, da se nastavlja, da postoji taj kontinuitet do današnjih vremena. Mislim da trebamo spomenuti Charlesa Darwina koji kaže da ne postoji narodi, ne samo u Europi, nego na svim kontinentima, koji nisu poznavali običaj tetoviranja. Neki ga naravno napuštaju iz raznih razloga, dok kod Hrvata u Bosni i Hercegovini taj običaj pokazuje jednu vitalnost i živi, evo vidimo... Iz generacije u generaciju. Evo, motivi danas variraju. Nekada nisu toliko varirali koliko smo vidjeli. Pa mi moramo reći, simbolika je bitno naravno napomenuti rad doktora Marija Petrića. On je radio istraživanje 60. i 70. godina prošlog stoljeća i on je u repertoaru hrvatske tradicijske tetovaže zabilježio oko 350 različitih simbola. Dakle, govorimo o jednom velikom bogatstvu simbola. Naravno, tu je i rad od Ćire Truheljke s kraja 19. stoljeća, gdje je isto zabilježio jako puno simbola. Neki simboli kroz vrijeme i prostor se prestaju iz različitih razloga tetovirati, ali još uvijek imamo jako puno simbola koji se tetoviraju. Naravno, tu je osnovni simbol križ i različite varijante križa. Ali evo, danas imamo i glumce. Mi nalazimo u našim kronikama, odnosno u crkvenim knjigama po Bosni i Hercegovini, frati se nisu bunili protiv sicanja, kao ni danas jednostavno su prihvatali običaj narodne i kao što i mi danas prihvaćamo nešto što je izišlo iz naroda, to je i ostalo u narodu. Nekako bosanski Franjevci su opstali preko 7 stoljeća, upravo zbog toga zasigurno što su živjeli sa svojim narodom i dijelili su ono što su
ljudi živjeli i to su prihvaćali. Možda su neke običaji pokušali, ako su bili neki poganski, učiniti takvi da postanu, odnosno da budu katolički. To je jedan zasigurno i znak križa koji je bio posebno kod mlađih osoba, kod ženskih, ali im bilo je sicanja i kod muških osoba. Htio bi gospodinu magistru Sluganoviću htio bi ga pitati, ako je u pitanju srednjovjekovna i država Bosna i Hercegovina koja je starija povijesno i od Hrvatske i od Srbije, jer one tada nisu postojale, da mi odgovori kako se postaje Hrvat ako ste katolik i kako se postaje Srbin ako ste pravoslavac. Vrlo mi je znakovito, ako se radi o državi Bosni i Hercegovini. Htio bi mi da mi magistar odgovori kako se to postaje preko noći. Hvala. Hvala vam, magistar je etnolog i bavimo se danas tetovažama. Bojim se da ovo pitanje nema pretjerano mnogo veze. Uopće nije problem i uopće nije teško odgovoriti na ovo pitanje, ali kao što smo rekli, danas su u fokusu hrvatske tradicijske tetovaže i mislim da bi o tome trebali govoriti. Kad smo kod toga, vidjeli smo u filmu da nije se uvijek pitalo djecu žele li tetovažu ili ne. To je često bilo i pitanje identifikacije djeteta. Vaša strina i baka također imaju te tetovaže. Je li to bila stvar njihovog izbora? Pa mislim da ne možemo govoriti jer govorimo o djevojčicama i dječacima koji imaju 8 do 10 ili 12 godina, ne možemo govoriti o nekom slobodnom izboru. Ali kada govorimo o očuvanju i tradiciji ili o prenošenju tradicije sa generacije na generaciju, mislim da tu pitanje tog nekog slobodnog izbora nikada nije ni postavljano. U rami ćete moći prepoznati te žene jer one imaju krugove, znači oko kojih se nalazi isto tako krugovi, ali od točkica sitnih. U sredini naravno dominira križ. Prijedu slavinske snuća, privedeni budemo po istom Kristu Gospodinu našemu. Slava Otcu, Sinu i Duhu Svetom. Kada se to dogodilo, taj pomak o kojem govorimo? Pa ja mogu govoriti o hrvatskim tradicijskim tetovažama u Bosni i Hercegovini, znači kada one prestaju. Kada ne prestaju, već kada taj običaj polako počinje da izumire, da tako kažem. To naravno ima jako puno veze sa dolaskom Austro-Ugarske monarhije 1878. i s tim procesom, da tako kažem, modernizacije društva, urbanizacijom, migracijom stanovništva, opismenjavanjem stanovništva. Tako da u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine mi već 20. ili u urbanijim, da tako kažem, dijelovima, mi već 20. ili 30. godina prošlog stoljeća nemamo taj običaj, dok se u nekim ruralnim dijelovima, u brdskim krajevima, ono zadržava malo duže, ali tamo 50. ili početkom 60. prestaje. Sada, zadnjih 10 godina, imamo pojačan interes za taj običaj, ali mislim da je bitno napomenuti, mi nemamo jednu generaciju. Znači, ta generacija koja stasava 80. ili 90. godina se ne tetovira tradicijskim tetovažama. Oni možda tetoviraju se, ali tetoviraju neke druge simbole. Recimo, oni koji su služili takozvano JNA, oni su možda tetovirali znak pripadnosti toj nekoj vojnoj postrojbi, ili s 90. godina imamo naravno utjecaj koji dolaze iz Amerike, iz Hollywooda, iz zapadne Europe, ali i ta simbolika hrvatske tradicijske tetovaže se tih 80. i 90. godina ne tetovira. Ova na leđima je simbol obilja, rasta i blagoslova. Jer to je, koliko znam, tetovaža gore negdje iz srednje Bosne potječe, ali se meni svidio simbol i značenje i zato sam istetovirala. A ova tetovaža znači simbol Kupreškog križa. Moja obitelj imala je pokojna baka tetovažu
tu imala je ovako na ruci, ali ja sam bila mala, nisam znala ni značenje, nisam ništa. Tek poslije sam saznala šta to znači i htjela sam da ostane u obitelji, opet da neko ima tetovažu. Vraćamo Znači, malo se gube na opet popularnosti. na to pitanje identiteta, čini se. Da, tetovaže Hrvata katolika u Bosni i Hercegovini su naravno znak pripadnosti u prvom redu katoličkoj vjeri i naravno hrvatskom narodu, kao što je to rekla baka Jela iz Dobretića u dokumentarnom filmu. I to je ostalo u svijesti naroda i to se naravno s koljena na koljeno iz generacije u generaciju prenosi. Znači mi križ da sam Hrvatica. Eto da sam katolička, križ ovi. I eto vidiš na rukama sve su god križevi, najviše križeva. To da smo Hrvati, jer je bilo to za Turske, šta ja nadam, ti stari moji pričali, da je to bilo da Bog sačuvaj, kad je bilo prija, kad su oni vladali i da su oni odvodili i šta ja znadem, ali kako je bilo i onda počelo ovo i tako da smo se znali ko je. Zanimljivo je promotriti postoji li razlika, evo, pitanja za sve između muškaraca i žena, za početak evo u istraživanju. Pa ja mogu reći ove statističke podatke. Pa naravno, kao što je za očekivati, najprije su muškarci bili puno zastupljeni, ljudi koji se tetoviraju, no danas, kao što istraživanja kažu, takve razlike su gotovo izbljedile. Znači, spolovi su se tu izjednačili. Je li to i povijesno bilo tako? Pa mislim da je to teško sada, naravno, sa sigurnošću reći, ali kada govorimo opet o Bosni i Hercegovini, i muškarci su se naravno tetovirali, naravno nekim drugim simbolima totemskih životinja. Znači tu nalazimo, u toj simbolici nalazimo vučju stopu, medvjeđu šapu ili recimo zmiju, što uopće, što je zmija potpuno je suprotnosti s kršćanstvom. Ali to nam je isto dokaz da to tetoviranje, da se prakticira i prije kršćanstva i prije pokrštavanja Hrvata u 8. i 9. stoljeću. Ovaj motiv sam izabrao zato što se nekako najčešće viđao kod naših žena, zato sam ga viđao kao motiv na različitim ornamentima na stejcima i također me asocira na našu narodnu nošnju, a isto tako ovakav isti motiv je i kod moje babe koja je još uvijek živa, ima potpuno isti motiv. Kako se prije ljudi sramili reći da im je neko bio u ustašama ili u tako nekakvoj tada nepopularnoj postrojbi, tako se sad srame reći da im je neko bio u partizanima. Pa ja mislim, to su sve utjecaji koji nama dolaze iz zapadne Europe. Mi moramo znati da zapadna Europa tetoviranje ponovo otkriva tek povratkom Jamesa Cooka sa Tahitija. I nama u naš riječnik, dakle u hrvatski jezik, od tahićanske riječi tatau preko engleske tattoo i naravno njemačke tetoviranjem. Mi tada se, znači, to je već početak 19. stoljeća, tetoviranje se pojavljuje i u književnosti, na primjer Moby Dick, to je jako poznat, znači onaj harapunar koji je tetoviran, koji je nekada bio i kanibal i uvijek tetoviranje u tom nekom negativnom kontekstu. To naravno nema uopće nikakve veze sa nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini, gdje tetoviranje ima jednu posve drugačiju ulogu i kao Hrvati iz Bosne i Hercegovine mogu reći da i mi, mlađe generacije, da smo ponosni na tu tradiciju i što je se naravno uspjela sačuvati tako dugo. Ja bih se vratio na simbole koji su možda zabranjeni ili koje
gospodin ne bi tetovirao danas. Konkretno na svastiku koja se pojavljuje kao simbol u repertoaru hrvatske tradicijske tetovaže, ali isto kao simbol na stećcima. Mi imamo radove recimo od Vencel, od Alojza Benca ili fotografija od Toše Dabca i naravno imamo te stećke u Bosni i Hercegovini na kojima se jasno vidi svastika, ali svastika iz srednje vijeka ima jedno posve drugačije značenje, naravno od sredine 20. stoljeća. Pitanje je koliko danas ona ima ulogu u prenošenju tradicije? Pa mislim da ta tradicija tetoviranja u Bosni i Hercegovini došla je na rub izumiranja i nikada više neće imati ono značenje koje je imala nekad. Već simbolika i značenje te simbolike mi više ne znamo što to znači. Simboli se više ne tetoviraju, ali dolazi ta jedna nova mlada generacija koja kada se odlučuje za tetoviranje, odlučuje se za jedan simbol iz repertoara hrvatske tradicijske tetovaže. Možda ga ne tetovira na nekim vidljivim mjestima, ali ga tetovira. I mislim da je to bitno za očuvanje ove tradicije. Htjela da moja prva tetovaža bude iz mog kraja. Možda ostale će biti iz nekih drugih krajeva. Svakako bi željela da moje dijete nastavi tu tradiciju. Ne vidim razloga zašto moje dijete ne bi bilo tetovirano ako je tetovirana i moja baka i prabaka i vjerovatno tisuće generacija prije njih. Ali svakako čim ono se odluči, znači dok bude svjesno, da odluči da kada bude više znala o ovoj tradiciji, da se i ono tetovira ili sica, ako ćemo koristiti našu riječ. Da objasnimo zašto blagdan Svetog Josipa? Pa to je blagdan, mi moramo znati to tetoviranje, kao što sam već rekao, nastaje prije kršćanstva. I mi imamo jako puno katoličkih blagdana koji su ukomponirani tako da sa tim nekim blagdanima ili važnim danima iz prošlosti, iz predkršćanskih vremena, ali mi moramo znati, znači, blagdan Svetog Josipa, to je proljeće, to je rađanje proljeća, oživljavanje prirode, znači sunce se pojavljuje dosta često kao čest simbol u tetovažama. Sunce postaje sve, da tako kažem, sve veće i veće i to su ti razlozi. Pa možda evo i proljeće bude vrijeme i za oživljavanje tradicije. Hvala vam što ste bili s nama, hvala vama što ste bili naši gosti. Kad je meni dodjelo šljive